Kokos čije secak je sastojci za koru, 300 g mlevenog keksa, plazme, 125 g maslaca, margarina 100 ml mleka za fil, 250 g šlaga, 250 ml mleka, 450 g ela sira sa 0% 150 g šećera u prahu 100 g kokosovog brašna za čokoladnu glazuru. 150 g čokolade, za kuvanje 6 kašika mleka, 1 kašika ulja priprema umutiti maslac, margarin, dodati mleveni keks i mleko i izmešati. Staviti u pleh sa obručem, 26 cm. U jednoj čini mikserom mutiti šlak sa mlekom, a u drugoj kašikom sir sa šećerom u prahu. Te dve mase izmešati, umešati i kokosovo brašno. Preko kore staviti fil sa kokosom. Staviti u frižajder da se ohladi i stegne. Skinuti obruč. Otopiti čokoladu sa mlekom i uljem i ukrasiti tortu. Vratiti na kratko u frižajder. Iseći i poslužiti. Uživajte u ukusu. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.